Zatvaranje ulice po Meriju izazvalo velike gužve u centru grada. Danas je stupio na dužnost novi zapovjednik vatrogasne zajednice Primorsko-goranske županije, Dario Gauš. Okusi Kvarnera i ove godine nudit će se putnicima u zrakoplovima Croatia Airlinesa. Sutra na Kvarneru djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku i mjestimice kišu, pljuskove i grmljavinu. Ovako izgledaju ulice u centru grada. Posljednja dva dana Riječani su proveli u kolonama. Nakon rive raskopana je i najprometnija ulica u gradu, po Meriju. Nevjerovatno nešto, ja ne znam, tu sam 30 godina u Rijeci, nikad nije bilo. Prilično nepromišljeno, mislim da su trebali prvo jedan dio sanirati, riješiti i osigurati da ljudi mogu koristiti drugu stranu ceste, ne? A onda kasnije zamijeniti. Užas, trebaju se popraviti ceste i busevi su stvarno loši. Uz domaće, naravno, probleme imaju i stranci koji su posjetili Rijeku. It's more difficult from visit the town. It's normal. I dok se svi slažu da su radovi potrebni, vode se rasprave o tome je li to baš trebalo biti ovako i u ovo vrijeme. Mislim da je bilo pametno, jer očito se neke stvari moraju odraditi, inače se odgađaju, a Rijeka treba ići dalje i usuvremeniti svoje prometne pravce i svoj život od prometnica pa do autobusnog kolodvora. Mislim da je krajnje vrijeme da se to učini. S tim kopanjem se ne može, a kopat treba. I u sred turističke sezone, mislim, ovo je baš jedna lijepa kartolina iz Rijeke za turiste za Evropu. Ne znam zašto to, kako to sad baš ovo doba, recimo, vrijeme je turizma, da se tako nešto... Nikad to nije bilo u Rijeci, tako, nema pojma. Dobra je vijest da ovakve gužve neće dugo trajati, odnosno ulica Pomerio bi se trebala otvoriti za promet ovog vikenda. A još i jedna promjena u prometovanju u centru grada. Od danas se trajno ukida mogućnost parkiranja na rivi, odnosno jednom njenom dijelu. Slažem se s time. Slažem se da se auti maknu iz centra grada, nek se to prepusti pješacima. Auti nek idu malo dalje. I zdravo je malo hodati. Parking mjesta uvijek fali u svim velikim gradovima, pa i u malim gradovima, jer se svi mi tiskamo u centar, a danas smo toliko komotni da svaki čovjek u Hrvatskoj ima svoj automobil. I onda je to nemoguća misija da bude i parkinga dovoljno, a svi se tiskamo u gradove. Parking je već preseljen na srednju deltu koja ima više parkirališnih mjesta nego riva. Ukidanje parkirnog prostora na putničkoj obali rezultat je intenzivnih aktivnosti Lučke uprave Rijeka i Rijeka Plusa, a još će za automobile ostati otvorena riva Boduli. Danas je stupio na dužnost novi zapovjednik vatrogasne zajednice Primorsko-goranske županije Dario Gauš. Zamijenio je dosadašnjeg zapovjednika Mladena Ščulca koji odlazi u mirovinu. Vatrogasna zajednica Primorsko-goranske županije obuhvaća naravno čitavo područje gdje imamo 6 vatrogasnih postrojbi, 60 dobrovoljnih i sve ukupno volimo reći u prosjeku 1100 dobrovoljnih i oko 250 profesionalnih vatrogasaca gdje naravno taj broj varira. Na području Primorsko-goranske županije od početka godine do danas vatrogasci su imali 1221 tehničku intervenciju i 423 požarne intervencije, od čega je bilo 140 požara vegetacije i raslinja. Za ovakvo dobro stanje su osim vatrogasaca zaslužni i sami građani. Mogu reći doista da su savjesni, da i naše vatrogasne postrojbe imaju jako dobru interakciju sa građanima na svom području djelovanja i zapravo ono što volim redovno isticati da su upravo građani ključ protupožarne preventive, jer praktički mali onaj jedan korak nepažljiv će zapravo prouzročiti ovo čega smo sada svjedoci u Dalmaciji. Nažalost, početkom tjedna buknuo je požar na Hreljinu, najveći zabilježen ove godine, gdje je gorjelo 1,6 hektara površine.
gdje zapravo smo im zabilježili sudjelovanje 30 vatrogasaca koji su zašli nešto malo prije 1.30 ujutro i povukli se od tamo nešto prije 10 sati ujutro idućega dana, sve skupa sa 9 vozila. U borbi s vatrom na području Hreljina našim su se vatrogascima pridružili i njemački vatrogasci koji već dugi niz godina ostvaruju suradnju sa vatrogasnom zajednicom Primorsko-goranske županije. Ove godine na području županije boravilo njih 12 koji su ovdje pomogli hrvatskim kolegama, ali se i educirali. Ne treba biti, što bi se reklo, lažno skroman. Hrvatski vatrogasci imaju iskustva što se tiče gašenja požara otvorenog prostora i doista to znanje reći možemo i znamo prenijeti. Riko Loeb, jedan je od njemačkih vatrogasaca kojemu ovo nije bio prvi posjet Hrvatskoj. Sjajno je ovo iskustvo, ali ovdje puno toplije, pa su samim time i uvjeti rada teži, kazao je. It's a very good experience to see this, to come together with the Croatians, and we had a lot of fun together. We learned a lot of things and it was a very good time here. Riko je sudjelovao u gašenju požara na Hreljinu, a zbog nepristupačnosti terena ističe razlike u tehnici gašenja požara. It was a fire on the mountains, it was a very difficult terrain there, and it was a big difference to Germany. The tactic of the firefighters here is not the same like in Germany. We had to go into the mountains without cars, by foot. In Germany we don't do this, we go with the car straight to the fire. Deutsche Feuerwehrhilfe, nevladina je organizacija koja u Hrvatsku dolazi 15. godina i u tom je periodu puno potrebne aparature donirala direktno vatrogasnim postrojbama. Od opreme zaštitne, osobne zaštitne opreme preko one doista armatura, što mi kažemo što se koristi neposredno za gašenje požara, za tehničke intervencije, pa u konačnici čak i do vatrogasnih vozila, što doista itekako je potpomoglo rad redovni vatrogasnih postrojbi u kojima su donacije ostavili. A kako bi nam svima ta oprema što manje trebala, oprezno s vatrom i ne zaboravite, od 1. lipnja do 31. listopada traje zabrana loženja na otvorenom prostoru. Za sve koji se ne pridržavaju zabrane, propisane su i značajne novčane kazne. Turistička sezona na svom vrhuncu doplovila je do kolovoza. Bilo je puno zabrinutosti nakon prvih 6 mjeseci, a sada su stigli i novi rezultati. Mi smo trenutno na -2% noćenja u odnosu na prošlu godinu. Ako to onako gledamo u jednom širem aspektu, to bi značilo jedan dan zaostatka u noćenjima. Ono što je bilo komunicirano i uoči ljetne sezone polako se ostvaruje. Cilj je povećati kvalitetu te produžiti predsezonu i posezonu. Kvaliteta se traži, gosti su spremni platiti kvalitetu, međutim trebamo biti realni u odnosu cijena i kvaliteta, zbog toga jer tamo gdje to izostaje, onda gosti takav smještaj i zaobilaze. Kada se prestanu samo zbrajati gosti kao brojke, dolazi se do zanimljivih rezultata na Kvarneru. Treba naglasiti da smo u plusu za 7% u 5 zvjezdica. Na nivou smo s prošlom godinom u 4 zvjezdice i minusi dolaze u 3 zvjezdice. Znači i u hotelima i u obiteljskom smještaju. Danas je najavljena druga sezona promotivnog projekta Okusi Kvarnera, a pokazatelj je da gosti cijene autentične proizvode bez obzira na cijenu. Struktura gostiju se mijenja, ali to je ono čemu je Kvarner i težio. Godinama mi smo radili na podizanju kvalitete i sad se polako vide i rezultati toga. Ista stvar je u ugostiteljstvu, znači u principu restorani koji nude kvalitetu i normalno cijena odgovara toj kvaliteti, isto tako nemaju nikakvih problema. A Okusi Kvarnera kao zajednički projekt Turističke zajednice Kvarnera, Hrvatske turističke zajednice i Croatia Airlinesa dodatan je poticaj gostima da odaberu Kvarner kao svoju destinaciju. Jedan dobar način marketinga i brendiranja i pozivanja gostiju na samu destinaciju. Mi smo ovdje predvidjeli, znači, da u letovima Croatia Airlinesa u naredna 3 mjeseca se nudi kvarnerski zalogaj, odnosno ono specifično što Kvarner nudi kako u hrani, tako i u piću. Da približimo destinaciji, njihovu promociju radimo na malo drugačiji način, da to ne bude samo klasično oglašavanje, nego da destinacije približimo našim potencijalnim turistima i posjetiteljima kroz okuse i mirise. Tako će putnici u avionima uživati u obrocima u kojima se isprepliču okusi primorske, goranske i otočne kuhinje.
Gastronomska ponuda naravno nije možda ključ prvi zbog koje će gost doći na neku destinaciju iz druge države, međutim, ipak kroz gastronomiju doživljava nekakve jedinstvene, autentične okuse, mirise koje možda kod kuće ne može doživjeti i osjetiti. Projekt se odvija u trenutku kada je Kvarner odabran kao Europska regija gastronomije za 2026. godinu. Cilj nam je da potaknemo naravno goste da dođu na Kvarner i da onda okuse zaista ono tradicionalno što imamo za ponuditi u gastronomiji. Zahtjevno je sve ono što Kvarner pruža ponuditi na toj visini. Obroci moraju biti prilagođeni da se mogu servirati u zrakoplovu, u principu koristeći recepture i tradicionalne namirnice regija, pripreme obroke kojima u principu rade nekakvu uvertiru u gastroscenu koja ih na destinaciji čeka. Zavirili smo u ono što čeka putnike na njihovim letovima. Veliki i mali snack box. Unutar velikog snack boxa putnicima će se nuditi kobasica sa ružmarinom, kreker sa žlahtinom i kaduljom, kolač od smokve i keks od kestena. No, tek kada dođu na Kvarner, čeka ih pravo malo bogatstvo okusa i mirisa u okruženju koje nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Zbog niske otkupne cijene poljoprivrednici su pobacali svoje povrće, pa je ono umjesto na tržištu završilo pobacano po njivama. Hranu nisu mogli ni donirati jer ih je država tražila da prvo plate porez. To je nedopustivo, kazali su danas u riječkom PGS-u. Da li je moguće da ministar poljoprivrede Dabro, koji doduše ne zna da li je bio 3 ili 5 godina na studiju, nije u stanju dogovoriti sa ministrom zdravstva Vilijem Berošem, da se ti proizvodi otkupe po pristojnijoj cijeni za bolnice, za staračke domove. Bacanjem onoga što je teškom mukom proizvedeno, poljoprivrednici su ukazali na dvije stvari, nastavio je Butorac. Prvo, da u ovoj zemlji ne postoji red koji kreira vlada, nego ga kreiraju neki drugi ljudi koji očito imaju svoje interese. I drugo, ukazuju na još jednu činjenicu, da su oni došli na rub egzistencije. Probudite se, ministre Dabro, poziva Butorac. Ne možete biti ministar i ne poduzimati ništa u ovakvoj situaciji. U situaciji kada imate milijun turista na obali, kada bi ti proizvodi trebali planuti jer ih i onako nema dovoljno, oni se bacaju u smeće ili se manje količine koje ljudi uspiju povrat doniraju. Gotovo u svim poljoprivrednim proizvodnim procesima Hrvatska bilježi pad. Suficit ostvaruje samo u proizvodnji pšenice, kukuruza i zobi, no i oni nisu najbolje kvalitete, zaključuje Butorac, osvrćući se na podatke iz 2020. godine. Na problematiku otkupa PET ambalaže upozorio je Nikola Ivaniš. Činjenica da je kod nas naknada za jednu plastičnu bocu 7 centi, a da je u Europi 3,5, 4 ili 5 puta veća, govori o tome kakav odnos prema tome ima Hrvatska država. Ovu bi cijenu svakako trebalo korigirati. Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja bi trebalo konačno čuti i prihvatiti zahtjeve hrvatskih ekoloških udruga koje su se o ovome više puta izjašnjavale, tražeći da se taj iznos ozbiljno podigne, jer je on danas sramotno nizak. Čestitke povodom Dana pobjede i domovinske zahvalnosti u ime svih članova PGS-a i uz poseban apel predsjedniku i premijeru uputio je Alessio Komar. Ovim putem šaljem posebni apel dvojici neučesnika u domovinskom ratu, obrambenom ratu, da smire svoj ego, to jest predsjednik države i predsjednik vlade, da stišaju svoj ego, kako bi ova proslava prošla dostojanstveno, kako to i zaslužuju građani te cjelokupna braniteljska populacija. Pulu je u 2023. godini posjetilo 472.364 turista, što je bilo povećanje od 11% u odnosu na godinu prije. Najviše gostiju došlo nam je iz Njemačke, potom Italije, pa iz Lijepe naše, a onda iz Austrije, Poljske, Slovenije i Ujedinjenog Kraljevstva. Podaci za prvih 6 mjeseci ove godine pokazali su da je rast nastavljen i u ovoj godini. Pa je tako u tom razdoblju zabilježeno 155.000 dolazaka i 554.000 noćenja.
U odnosu na isto razdoblje lani, to je 7% više dolazaka i 2% više noćenja. Brojke za prvih 7 mjeseci samo su potvrdile taj trend. Gotovo 260 tisuća gostiju koji su ostvarili 1.085.000 noćenja. Pa evo, mi imamo 6% više dolazaka, ukupno i 2% više noćenja, što mislim da možemo biti zadovoljni s obzirom da su stvarno i prošle godine bile brojke dobre, tako da i ovaj mali rast je više nego pozitivan. Gledano po nacionalnoj strukturi gostiju, i ovoga puta na prvom mjestu su Nijemci, slijede domaći gosti, na trećem su Austrijanci. No ono što upada u oči je pad broja dolazaka njemačkih gostiju, nama najznačajniji. Da, Nijemci imaju pad noćenja od 5%. Što naravno da niko ne voli kada je neki pad. Međutim, ako usporedimo te brojke sa 2019. godinom koja je bila rekordna po ukupnom broju noćenja i po broju noćenja koje su stvarili Nijemci, mi smo još uvijek u plusu 7%. S obzirom da su u koroni oni dolazili kod nas prvo iz razloga što smo bili zeleni, a onda i što avio prijevoz nije baš bio in s obzirom na koronu, bilo je za očekivati i prošle i ove godine da će se polako to smanjiti s obzirom da su se sada sva tržišta otvorila i da treba i to računati da više neće svi dolaziti ovdje. Što kažu podaci gledano po smještajnim kapacitetima u gradu? Pa svi smještajni kapaciteti imaju povećanje naspram prošle godine. Jedino obiteljski smještaj ima pad od 2%. Ja bih rekla da je to mali pad, a nekako je u skladu sa rastem kapaciteta u tom smještaju. Sinoć na trgu 1. maja u Umagu održan koncert Kristine Davene, jedna od najpoznatijih talijanskih glazbenica. Koncert je okupio sve generacije, od djece do odraslih koji su odrasli uz njezine pjesme. Kristina Davena, koja je postala poznata u Italiji i šire, zahvaljujući izvođenju glazbe s popularnih animiranih serija, svojim je nastupom pružila jedinstveno iskustvo koje je prisutne povuklo bezbrižna vremena djetinjstva. Od trenutka kada je izašla na pozornicu, atmosfera na trgu je bila ispunjena oduševljenjem i nostalgičnim uzbuđenjem. Kristina je ovako osebujna osoba, zaista je u privatnom životu samozatajna, vrlo jednostavna, apsolutno ne diva, a kad se popne na scenu onda postaje kao i svi veliki, jednostavno postane onak zvijezda i odradi svoj koncert tako da prenese emocije koje ona u sebi ima i jednostavno prenese te emocije publici, što je najvažnije, tako da je evo izvođač i performer i umjetnica 360 stupnjeva. Pjevačica koja je poznata, barem što se tiče sigurno Istre, jer u nekim određenim godinama su generacije izrasle gledajući crtiće i slušajući ove pjesme koje su pratile te crtiće koje, eto, sad ne znam, Mile Širo, Lady Oscar, Rocky Di Gatto, možemo ih nabrojiti, ali u svakom slučaju bilo nam je jako drago kad smo vidjeli da je ovaj prijedlog tog koncerta u biti naišao na veliko odobravanje. Rođena u Bolonji 1964. godine, Kristina Davena je izvođačica koja punih 40 godina spaja talijansku pop glazbu i japansku kulturu animiranih filmova. Počela je nastupati kao mala kada je sa samo 3 godine osvojila publiku pjesmom Il Valzer del Moscerino na dječjem festivalu Zecchino d'Oro. Odrastajući u zboru Antonijano kao članica maloga zbora do 1976. godine, Kristina Davena je zatim osvojila publiku na javnim špicama za crtiće. Njezine izvedbe obilježile su povijest talijanske televizije i oduševile generacije sunarodnjaka, ali i mnoge ljubitelje diljem Hrvatske i Slovenije. Attraverso la mia musica io cerco di portare. Kroz svoju glazbu nastojim donijeti publici, velikoj i maloj, jer sam već odgojila razne generacije,
opuštenost i lakoću koje često nedostaju. Kad kažemo da trebamo oživiti svoje unutarnje dijete, to može zvučati kao kliše, ali u stvarnosti je to istina. Ja koja svakodnevno proživljavam emocije iz crtića, imam priliku stalno biti u kontaktu s djecom i mladima koji me ispituju o crtićima čak i na ulici. To je prava emocija. Našem srcu povremeno treba povratak u prošlost kako bi oslobodili dječju radost koju nosimo u sebi. Otpjevala je sve svoje najpoznatije hitove, a posebnu pažnju posvetila je pjesama koje su vezane uz omiljene crtane junake. Publika je bez obzira na dob pjevala zajedno sa Kristinom, stvarajući jedinstvenu atmosferu. Radosna lica i oduševljeni aplauz bili su najbolji dokaz koliko je ovaj koncert značio svim prisutnima. To je jedan crtić bio s kojim smo praktički naučili cijelu mitologiju, grčku mitologiju. Ne? I bili su dosta edukativni crtići tada i ipak je to nešto za nas evo ostalo usjećano. I tako da je ono, tako smo izabrale danas. Izabrao, ako moramo reći, ne znam, možda ne jednu kritiku, ali mislim da jako su bili bolji crtići davno, prije 30 godina, nego što su ovi sada. Bili su edukativni kao neki mali telefilm gdje si samo čekao kako će poslije, šta će se nastaviti, šta će se desiti. Bilo puno ljubavi, prijateljstvo, puno, puno lijepe stvari su bile. Odlično je odradila od same prve pjesme, bio je odličan emocije publike su se od same prve pjesme mogle naslutiti, vidjeti, svi su plesali, pjevali zajedno s njom, tako da smo zaista zadovoljni i vjerujemo da je i publika zadovoljna. Kristina Davena je svojim izvođenjem uvodnih pjesama za anime serije stekla ogromnu popularnost, a njezin doprinos talijanskoj glazbi i pop kulturi ostaje neizbrisiv. Njezin nastup rezultat je uspješne suradnje između Narodnog sveučilišta u Trstu i grada Umaga, koji će i ovog ljeta ponuditi bogat kulturno-zabavni program uz podršku regije Friuli Venezia Giulia i u partnerstvu sa zajednicom Talijana Fulvio Tomica iz Umaga.